U ovome ćemo projektu pomoću mikrobita izraditi animiranog smješka. Da bismo nacrtali smješka iz naredbe, odnosno kategorije Basics, odabrat ćemo naredbu Show LEDs i postavit ćemo je u On Start dio. Sve naredbe koje postavljamo u On Start dio programa izvršit će se odmah po pokretanju mikrobita. Nacrtajemo jednog smješka koji ima ozbiljno lice. Cilj zadatka je animirati ovog smješka tako da u nekoliko koraka od ozbiljnog lica dobije nasmijano lice. Nakon prikaza ozbiljnog lica iskoristiti ćemo pauzu od 100 milisekundi, odnosno 0,1 sekunde, kako bismo na trenutak prikazali ovo njegovo ozbiljno lice. Nakon toga nacrtat ćemo mu osmijeh s jedne strane, pa s druge strane. Kako bismo samo promijenili dio lica, možemo duplicirati prethodnu naredbu desnim klikom na Duplicate i onda odvući novu naredbu odmah nakon pauze. Sad ćemo ovdje prepraviti smješka da se smije s jedne strane. Nakon toga iskoristimo još jednu pauzu iz kategorije Basics, postavimo je nakon druge Show LEDs naredbe i za kraj dupliciramo još jednom Show LEDs naredbu i nacrtamo potpuno osmijehnuto lice našeg smješka. Na simulatoru sa lijeve strane prikazuje se cijeli naš program. Ako program želite pokrenuti iz početka, možete odabrati ovaj gumbić za restart simulatora.